uspješno startali, već ćemo hoće biti najbrži koji će zaslužiti mjesto u finalu. Ovdje Borba Budvalo i Bujović. Na starta druge skupine, 60 metara. I ovdje je Ustra Zemljiv Teatro. Uspješno start, vidjet ćemo sada ko će ovdje biti najbrži i tako zaslužiti još jedno mjesto u finale. Čosi čini se do Lore s ovdje.